Možete li sebe zamisliti u situaciji kad ste prolazili kroz nekakvu fazu u životu, kad ste bili na vrhu, kada je sve išlo kako ste željeli da ide, kad ste bili uspješni? Vaš je život mogao biti oslikan onim iskustvom na gori kada je Isus Krist bio sa trojicom učenika koji su u jednom trenutku rekli: mi ne idemo dolje, daj da si ovdje načinimo nekakve kućice i za tebe i za Iliju i za nas ovdje pa da se ne spuštamo dolje. Takvo je bilo iskustvo Isusovih učenika s Isusom za barem 3 godine. I sad nakon tog adrenalinskog iskustva, da tako slikovito velim, gdje svakodnevno su događao se nekakav vrhunac sa Isusom Kristom, možda nisu imali sve, možda su bili siromašni, ali činilo im se da ima život nekakav smisao, događa im se raspeće Kristovo, ali događa se i uskrsnuće, i sad nakon uskrsnuća oni vjerojatno očekuju da se ono isto iskustvo, intenzitet iskustava koje su imali sa Isusom Kristom ponovno dogodi, da bi shvatili da iz nekakvog razloga Isus se pojavi tu i tamo, a između toga možda prođe tjedan dana da ga uopće nisu vidjeli i u tom kontekstu postaju zbunjeni. Ona prošlost se više ne može usporediti sa sadašnjom. Ne znaju više kamo idu. Jest, Isus je uskrsnuo, što on sad očekuje od njih? Čini im se čak da više nisu toliko bitni koliko su bili bitni u onom razdoblju od 3 i 3,5 godine prije Isusove smrti i uskrsnuća. Zbunjeni su, osjećaj pravca u životu, smisla, kamo idu, misije u životu, poljuljan je iz temelja. I sad su zbunjeni. Trebaju Isusa, a on nije tu. On onako selektivno izabere trenutke kad će se pojaviti. A toliko pitanja imaju, a toliko malo odgovora na svoja pitanja. Ste bili kad u takvoj situaciji? Ali ja znam da jesam. Da je bilo vremena kad mi se činilo da sve ide fino. Da sve ide nekako podmazano. Pa ako stavim i kontekst ovaj naš Rom ovdje, pa da bude malo onako ranjiv. Sjećam se kad sam prije 7 godina, skoro 8, preuzeo vođenje Roma. Kako sam se osjećao moćan ono u Gospodinu. Pa idem u Ameriku, idem raditi fundraising, pa sve ide kao podmazano, vraćam se nazad. Ma nema sumnja da Gospodin vodi to. Nakon 7 godina postoji trenutci sumnje, pa se pitam, gdje je taj Gospodin koji me tako ispunio energijom tada, gdje je on sad? Dolaze trenuci frustracija kad stvari ne idu onako kako ste zapeli. Zaorali ste, dobro ste zaorali, znate da pred Gospodinom ste vrijeme svoje dali, radite 2 šifte na dan, ali nekako jedva bilo kakvog rezultata od toga i pitate se, pa šta je sad? Gdje je Gospodin? Pitanja imam, a odgovora nema na moja pitanja. I onda vam se pojavljuje ona mušica. Ma tko zna? Da li je to sve sigurno? Ajde da ja se prihvatim nečega što će mi donijeti nekakvu veću sigurnost. Ajde da ja ne letim više visoko, daj ono što je pri ruci, ali što je sigurno, sigurno je. Kao što moj otac dobri meni neki put zna u najboljim uvjerenju reći, ma daj sine, nađi si neki propisan posao već jednom. Ali ta sumnja i meni dođe. Ja vjerujem da se to dogodilo i sa Isusovim učenicima. Riba Petar, znate koji je bio pun energije uvijek, ljudi oko njega, učenici, svi su oni bili ribari, znali su, ako ništa drugo, znali su ribariti. I kažu oni sami sebi, ma ne znamo mi šta s tim Gospodinom bi. Ma sve je to lijepo, ali mi se ne možemo na to oslanjati. Daj da se prihvatimo onoga čega znamo. I odlučiše da idu ribariti. Odluči se za nekakvu osrednjost. Jer njihov poziv nije bio taj, ali u trenutku sumnje mislili su bolje išta nego ništa. I uđoše u lađicu. Smo li bili kad u takvoj situaciji? Jesmo li bili u situaciji da odustajemo od nečega što nam je bilo jasno kao Božji poziv? Ili do ovog trenutka smo znali da nas Gospodin vodi tim putem, ali u sljedećem trenutku rekao smo sami sebi, uzdaje se ti use i u svoje kljuse, jer ko zna šta s Gospodinom bi. Ne javlja se na telefon kad ga zovemo. Tako su se i učenici. Ja se, da vam kažem iskreno, ja se hrabrim s tim stvarima, jer kad ja vidim koliko su učenici bili prizemljeni, onda vidim da vjera nije za samo one nekakve supermene, nego za nas obične ljude i da Gospodin progovara i nama običnim ljudima o našim krizama i našim sumnjama, kao što je tad progovorio i učenicima. Jer dolazi sa sljedeća točka, odnosno prije nje, ajmo još malo razmisliti o onome trenutku
vrlo važnom, kojeg možemo vrlo lako prijeći na brzinu, ali kad su ušli u lađicu, ne piše puno uopće, samo jednom rečenicom veli da nisu ulovili ništa. Iz jednog jada u drugi. Probajte si zamisliti vrhunske vješte ribare koji su živjeli, naučeni bili toma, ulaze u lađicu, provode cijelu noć, bacaju mrežu s jedne strane, bacaju mrežu s druge strane, s prijeda do straga, sa svake strane bacaju, drže pol sata, pet minuta, ali što god da naprave kad izvukoše mrežu, nema ni jedne ribe. Pa ja si pokušavam zamisliti Petra i njegov temperament. Pokušavam zamisliti riječi koje je on sve vrijeme izgovarao, što je izlazilo iz njegovih usta kad pri frustraciji što nema riba. Mogu zamisliti Petra sa njegovom energijom, kako je to izgledalo cijelu noć loviti, a ne uloviti ništa. Postoji crnogorski pjesnik sad u ovo vrijeme, od kad smo se mi nekako to sve podvali, to se više, ja vjerujem, ne uči u našim školama, jer to je vjerojatno grijeh, ali mi stariji se sjećamo i Petra Petrovića Njegoša. Ja se sjećam jedne crtice, morao bi nazad čitati te stvari, ali jedna mi se usjekla, koju nisam ni tad shvatio što znači, jedan pojam, džilitnuti se, a ne pogoditi cilja. Slikovito opisuje onaj trenutak kad ste dali sve od sebe, uložili ste svu energiju, fokusirali ste se 100% i kad ste napravili zamah, profulali ste. Sva ona frustracija koja se događa u vama u tom trenutku, slika je toga džilitnuti se, ne pogoditi cilja. Uložiti maksimalan trud, a nemati nikakvog rezultata. Jedna situacija loša, ova još gorja. Kao da je samo nebo cinično u odnosu na Petra i ove učenike, pa im želi reći, ma nećete vi uloviti ništa. Da vam dadnem jednu sliku koja mi nekako iz ovih suvremenih dana opisuje ovu situaciju, a to su ovi naši dragi nogometaši. Nadam se nije više ljudi dobilo srčane udare kad su igrali sa Turskom. Ljudi koji su ono zaslužili da idu dalje, pa u onim pripremnim igrama koji su trajali mjesecima, definitivno klasa od nogometaša, pobjeđuju sve ili gotovo sve, pa ono kad su Englesku pobjedili, pa svi se ono radujemo, pa čak i mi neki koji nemamo vremena za nogomet, ali kad je riječ o takvim nekim trenucima posljednjim, i mi ćemo gledat, recimo ja baš nisam nekakav nogometaš, ni ono pasivni, ni aktivni. Ali kad je u ovakvim trenucima, svi smo mi tu, onda dolaze na utakmice sada u ovom, u konačnici, pa jedna pobjeda za drugom. Pa na kraju i naša ona ekipa koja inače na klupama, pa pobjedi koja je ono, Poljsku pobjedila. Tko će sad nam stati? Ide jedan rezultat za drugim. Sva energija je uložena u vrijeme, energija, sve što je bilo potrebno, uloženo je to da se pobjedi. I onda igramo sa Turskom, na trenutak slavimo i na kraju izgubljeno. Znate koji mi je moment u svemu tome? Ne to što smo izgubili, ali jeste li vidjeli taj osjećaj, jeste li vidjeli izraze lica naših igrača, ne samo igrača, nego i publike, promatrača, kakav je to bio osjećaj, to su bile suze. To je lice bilo ono nevjerice, pa tako što se nije moglo dogoditi. To je ta frustracija kad ste dali sve od sebe, a jednostavno uspjeha nema. Siguran sam da svako od nas, dovoljno smo živjeli dugo, smo bili u situaciji kad smo uložili u nešto naše vrijeme i energije pred Bogom pošteno i na kraju nema rezultata, na kraju stvari se okreću naopako. Izgleda kao da su stvari gotovo se okrenule protiv nas, pa se sami pitamo, pa šta smo mi Bogu zgriješili da nam se to događa? I onda bi dvostruko rekli, ne vredi mi više uopće vjerovati ni pouzdavati se u Isusa Krista kad je tako. Ajmo budimo iskreni, pa ono glavom zamahnimo da je tako. Ako smo dovoljno živjeli, ako niste bili u toj situaciji, niste ni svoju vjeru ni život ozbiljno shvatili. Oprostite što sam tako slabodan. Ja za sebe znam da jesam, da sam bio u takvim upravo trenucima u kojima su se našli i učenici. Kad su cijelu noć proveli sa tom barkom na vodi i čini mi se da ništa ne vrijedi to. Ali se sad, kao u jednoj dobroj priči, okreću polako stvari. U sljedećem trenutku nailazimo na opis da je Isus u biti tu, a oni ga nisu ni vidjeli. Ajmo zastati ovdje na trenutak. Ivan 21.4 kaže ovako: kad jutro već osvano stade Isus na obali, ali učenici nisu znali da je to Isus. Ima li nekakve znakovitosti u ovome? Ja vjerujem da da. Ja bih si usudio dati malo mašti maha i reći,
da je Isus tu bio, ali zbog mraka ga nisu vidjeli, da je Isus tu bio cijelo vrijeme u biti. I promatrao, bio uz njih, na svega nekoliko metara od njih. Na obali. Ako je bilo potrebno i na vodi. To njemu nije bio problem. Da je bio cijelo vrijeme uz njih. Ali oni ga nisu primijetili. Da si usudim dati slobodu takvog pitanja, kako to da ga nisu primijetili? Pa nije se Isus zbog uskrsnuća toliko izobličio da sad ga nisu jednostavno mogli prepoznati. Ja vjerujem da fizički je to bio isti Isus. Vrlo prepoznatljiv. Onaj koji je bio s njima i svakog dana u dan. A kaže, nisu ga prepoznali. Kako to da ga nisu prepoznali? Toliko zaokupirani sa svojim neuspjehom. Toliko duboko u svojim frustracijama i nezadovoljstvu zbog svog neuspjeha. Sve to im je oduzelo fokus. Da ništa drugo na kraju nisu vidjeli, nego to je samo taj svoj neuspjeh. I da čak im je nešto očito bilo pokraj njih i da im je neko govorio i pokazivao što trebaju napraviti, oni ne bi vidjeli, jer do tada, nakon toliko sati mizerije i neuspjeha, oni su samo jednu stvar prepoznavali, a to je taj gnjev koji dolazi zbog toga što nikako im ne uspjeva da ulove tu ribu. Jednostavno, oni nisu očekivali više Isusa da bude tamo u njihovoj blizini. I kad se Isus pojavio, to je bilo kao osoba koja se pojavi na krivom mjestu, a vi znate da ju znate, ali ne znate u isto vrijeme. Meni se to zna dogoditi s vremena vrijeme, susrećući mnoge ljude, da ne prepoznam osobu, čak i one ljude koje bi trebao prepoznati, to ovako zna biti malo neugodan trenutak. Naročito na nekim međunarodnim skupovima, kad zaista ne očekujete da ćete tu dotičnu osobu vidjeti tamo, jedan po duhodniku, eto ti čovjeka tu, a vi veseli, radosti, kako si ovo ono, a tvoj mozak stalno misli, ko je to, tko je to, tko je to, tko je to, tko je to. Pa ispitujete teren sve dok ono ne shvatite o kome je riječ. To se meni dogodilo više puta. I to je tako nekako neugodno. I glumite da u biti znate osobu, a ne znate. A mozak samo radi i prebaja, lista ide, ko je to, tko je to, tko je to, gdje sam ga vidio, gdje on to morao biti da sam ga sreo. Niste prepoznali osobu jer niste očekivali da ćete vidjeti tu osobu u tom kontekstu. Oni nisu očekivali Isusa u ovome njihovom kontekstu. Zbog dubine svoje frustracije, zbog dubine problema u kojoj se nalazi, jednostavno mislili su, nisu uopće željeli, niti su vidjeli da izlaza ima. I Gospodin je tu dobar. I to se meni sviđa, jer on razumije gdje se mi nalazimo u kojoj situaciji. I pošto je to tako, on potiče akciju, još će dodati nekoliko situacija kako bi ih podsjetio na sebe. I onda im progovara i kaže, jeste li što ulovili? Nismo. I sad dolazi do zaokreta. I kaže, pa onda bacite na drugu stranu. I oni bacaju na drugu stranu i gle čuda. Mreža prenatrpana velikim ribama, čak i znaju koliko je bilo, 153, toliko da bi se u nekim drugim situacijama mreža i razderala od toliko riba. Što se dogodilo? Što je uzrokovalo ovaj preokret u situaciji? Jesu ti jadni ljudi cijelu noć lovili na krivoj strani, a ribe sve oko njih, a oni uvijek na krivu stranu bacili ribe? Da li je neki misterij ili tajna o mjestu, točnoj lokaciji gdje je trebalo baciti mrežu, ili je tu nešto sasvim drugo u pitanju? Ja sam se često pitao ovih zadnjih nekoliko mjeseci, u čemu je tajna bila? Pa zar je moguće da izvrsni ribari nisu znali kamo treba bacati mrežu cijelu noć? Pa izvrsni ribari znaju struje, podvodne i nadvode i ne znam koje druge znaju u kojem pravcu treba ići mreža da bi im lijepo ribice ušle unutra. Ja sam siguran da su to oni znali. Mislim da uopće nije riječ o mjestu. Mislim da im Isus rekao bacite iza čamca da bi se ista stvar dogodila. Mislim da je tajne rješenje u osobi koja im je to rekla, a ne u osobi koja je rekla, a ne na strani gdje su bacili, u osobi i u činu povjerenja u tu osobu. Zanimljivo primijeti u kojem se trenutku taj čin povjerenja događa. Događa se u trenutku krajnje iscrpljenosti, kad drugog izlaza više nema. Kad su sve isprobali, jednoj krajnjoj situaciji kad sami više ne znaju što bi učinili. I taj mali čin povjerenja, koliko god slab bio, koliko god izmiješan bio i sa sumnjama, možda na onoj razini
onoga što je Isus znao reći, ako vaša vjera bude i tako mala kao i zrno, ono goržično ili tako mala, možda nisu ni više imali vjere od toga, ali nekakav čin povjerenja se probudio u njima u tom trenutku i rekli su, ok, bacit ćemo na tu stranu. Želio bih ovo naglasiti. I možda neko će poslije reći, ma u redu, ja znam da tu imamo, recimo, a nemamo u našoj sredini, da imamo nekakve skeptične znanstvenike koji danas ima na milijune, koji će sve, samo da ne bi vjeru uključili u proces života, pronalazit će sve moguće znanstvene rješenja. Ja pretpostavljam da tu imamo neke znanstvenike, oni bi sad mjerili i rekli bi, pa tu je pitanje određenih podvodnih struja, možda godišnje doba noći, kako je vrijeme, ili bilo oblaka, ili nije bilo, kako ribe reagiraju u ovom trenutku ili u onom trenutku. Oni su se našli u jednom krivom trenutku, ali Gospod se tu pojavio baš u pravom trenutku kad su se odjedanput iz nikakvog razloga ribe pojavile, pa je onda im rekao bacite i onda se to dogodilo, pa onda tu se znanstveno može objasniti zašto je došlo do tih riba. Ja vjerujem da uopće nije riječ o tome. Ja vjerujem da onaj stvoritelj riba i svega ostalo, njemu nije bilo problem da on usmjeri ribe u onom trenutku kamo god je zaželio i da ih je usmjerio upravo tamo da bi učenike podučio nečemu, a to je vratite se nazad na osnovne stvari, a to je imajte povjerenja u mene. Čak i onda kad sve izgleda da ide protiv vas. Meni je to ovo jako važno. Jer u svom životu, još uvijek osjećam u snazi, mislim da će me Gospod poživjeti 100 godina, ali sam dovoljno toga naučio do života do sada, prošao više puta nego jednom kroz situaciju gdje sam iznova bio sam podsjećen na to da na kraju krajeva povjerenje u Isusa Krista je najbitnija stvar. I da ako malo strpljenja imam kroz to povjerenje, da će Gospodin izvesti stvari na dobro. I ajmo napraviti nekakav zaključak. Tu se dakle Isus pokazuje. Zanimljivo mi je još i primijetiti to da kad su te ribe bile izvučene, da je doručak već bio spreman. Da taj doručak nije zavisio od tih 153 ribe. Da je već tu Gospodin imao i žeravicu i doručak i bilo, ajmo jest i ono pomolit se svi zajedno, a onda ako treba malo ćemo dodati još koju od vaših. To, za mene je to ohrabrujuće, jer na kraju pokazuje to da u sam naš trud i blagoslov koji nam da, i možda blagoslov koji je u izobilju, jer u ovoj situaciji vidimo da je odgovor bio, više su riba dobili nego što im je bilo potrebno, da na kraju krajeva Isus nas podsjeća da na kraju krajeva sve dolazi od njega. I da nije zahvaljujući našem trudu. I možda je želio njih kasnije podsjetiti da me, znate kakvi smo mi ljudi. U ovom trenutku vjerojatno učenici su bili zahvalni, ali lovačkim pričama nakon 2 godine to bi vjerojatno ispalo, a mi smo bili, o, na kraju nam je uspjelo ipak. Ali da bi stalno Krist podsjećao na to da na kraju krajeva to je od njega, a ne od njih, on je pripremio doručak za njih. Rekao na kraju da niste čak i ništa ulovili, imate blagoslov jer ja se brinem o vama. Ovo sam želio podijeliti s vama da ohrabrim sebe i vas sve, da u trenucima nekakvih vlastitih očaja ili trenucima slabosti, trenucima možda tragedije u obitelji, kad nas udari nešto što zaista vjerujemo da nismo zaslužili, pitamo se zašto Gospodine, zašto baš meni? A takvih stvari ima i znamo da ima i nekih svježih isto također u ovoj zajednici, a ima svugdje gdje postoji ljudska zajednica i ima svugdje gdje ima vjernih, jer mi koji smo vjerni, mi ne prolazimo tek tako kroz život bez ikakvih problema. Često imamo i više problema i izazova nego možda oni. Znate da je sam David se pitao zašto oni koji su pogani i koji su bezvjerni, nekako im ljepše ide kroz život nego onima nama koji smo predali. Nažalost, to je naša stvarnost dok smo ovdje u kontekstu ove zemlje, ali valja nam se uvijek iznova podsjetiti na to, da valja nam izdržati s vjerom, ne bez vjere nećemo izdržati, ali izdržati kroz naše povjerenje u Krista, držati našu ruku visoko izbačenu kroz te oblake mraka i uvijek se podsjećati i reći sami o sebi, znam Gospodine da si tu i da držiš moju ruku i ako te ne vidim u ovom trenutku, znam da ću te vidjeti sutra. I na kraju krajeva, kakva god završnica bila, znam da će sve izići na dobro.